ministra epidemiološkog. U odnosu na prošli tjedan, imamo blago smanjenje zaraženih, znači imamo trenutno 320 osobe koje su aktivne, imamo 61 osobu koja je hospitalizirana, ali evo nažalost imamo i dalje 7-8 osoba koje su trenutno na respiratoru. Što se tiče cijepljenja, došli smo do 104.182 osobe koje su primile bar jednu dozu, prva doza 53.366, a dvije doze 49.458. Trećom dozom također imamo cijepljeno 591 osobe. Kad je u pitanju stože? Pa evo još smo zaključili, evo u kontakt smo sa direktorima bolnica, rekli smo da nam je potrebno da se održava kao određeno poboljšanje, onda ćemo vjerovati da se zagleda pa ćemo vidjeti kako se dalje. Koji certifikat imaš što novo? Radi se na tom, ja se nadam da tokom prvog mjeseca ljudi mogli imati na svim mobitelima COVID potvrde i QR kodove. Ono, kako smo rekli, sve biće smještano gdje ono, jedno sve, ono, zavljeno se zavljeno se zavljeno. Dobro smo stigli s tim. Softver će biti znači prisutan u svim domovima zdravlja i svim bolnicama, bit će prisutan u oba zavoda i bit će prisutan u ministarstvu, znači imat ćemo priliku u ministarstvu, ćemo možda pratiti statistiku, a svi građani koji se cijepili ranije će imati priliku da ponovno apliciraju, da dobiju kod koji su ranije cijepljeni, znači također i koji su cijepljeni u drugim državama, Hrvatske, recimo Srbiji, on će također moći biti evidentiran, može dobiti kod, također će se moći zakazivati termin, tako dalje, znači sotre će biti celokupno, tako su zaštiti poslane, već je celokupno rješenje, vjerujem da će da bude ono što po sredine prvog mjeseca, da će dobiti operativno domovima zdravlja.